Samo pozitivno. Samo pozitivno. Samo pozitivno. Samo pozitivno. Samo pozitivno od grupe Dalmatino. Od Medice Tinicu. Od Zdenke Kovačiček. Od grupe Pavel. Od Zorice Konđe. Od Vane. Vaš Nenad Vetma. Ja sam Jurica Pađen i moja je preporuka samo pozitivno. Dragi slušatelji, dobro mi došli u novo izdanje emisije Samo pozitivno, na čije slušanje vas uz tople pozdrave pozivan je na urednica i voditeljica Dej Antunović. Kad kažem novo izdanje, pomalo vas varam, jer se radi o novo-staroj emisiji, to jest nastavku prošlotjednog druženja s Nenadom Vetmom, osobom punom talenata, iskustava, dogodovština, poznanstava, energije, duha i naravno pozitive. Pa kako sve to ugurati u jednu emisiju? Naravno da se ne može. Stoga i u ovoj emisiji pozdravljamo hrvatskog Tom Jonesa s kojim ćemo danas pjevati, slikati, recitirati, saznati kakva je njegova veza s Ericom Claptonom i Celine Dion, ali prije svega proljudikati, onako po domaću. A započeli smo s onim osobnim osjećajem zadovoljstva kad radiš ono što uistinu voliš. Samo pozitivno. Preljepo je glazbom i putovati po svijetu i biti zadovoljan s onim što radiš, biti makar u sebi onoliko ponosan koliko ja to ne produciram vanka na bini. Ja vanka na bini želim biti što skromniji i što spontaniji. To me Oliver naučio isto. Govori, malo si mi ukočen, moraš biti prirodan, nemoj ništa razmišljati, govori, samo razmišljaj o noti, razmišljaj o pivanju, znaš kako hoćeš otpivati, zatvori oči, ne gledaj njih, nemoj ih gledat. Tako da puno se nauči nastupima i meni je trebalo nekoliko godina da dobro naučim i kako se ponašati, i kako hodati po bini, i kako se ophoditi sa publikom. Naravno, nije mi bilo teško izaći pred publiku, jer sam na publiku navikao sa tenisom. Ni tenis ne možeš igrati bez da se opustiš pred punim stadionom. Samo pozitivno. Moj današnji gost, ne trebam ga puno predstavljati, odmah ga prepoznajete, Nenad Vetma. Nenade, kad malo bacim pogled i na tvoju prošlu godinu i ona je iznjedrila nekoliko lipih pisama, posebno mi je draga ova zadnja božićna. Dobro. A i ovaj sa slavonskim štihom. Je. Pazi, za Slavoniju sam se odlučio na način... Ja imam puno prijatelja po Slavoniji, znaš, i mi se minjamo, ja njima nosim pršute, oni meni nosu kulene. Ne, stvarno, jako dobri smo prijatelji. Ja imam puno nastupa u Slavoniji, pjevao sam nekoliko bijelih noćiju, u Hajdukovih bijelih noći u Osijeku. Jako zapaženi nastupi, jako lijepe, jako oni to dobro naprave, zvanično baš naprave, jel? I tako da sam stekao puno prijatelja gore i oni mene pitaju, pa ti imaš taj glas, ti možeš pivat sve, jer ja na nastupu pivam sve, i strano, i talijansko, i španjolsko, i Olivera, i sve živo. Govori, pa ti možeš, kad ćemo doživjeti da čujemo tebe u verziji Slavonije, ali baš lipo ono sa tamburama i to. Ja govorim, pa nisam ti baš nešto oduševljen, ali ako vi hoćete, ja ću to napraviti, ja ću to, aj sad si me zaintrigirao, sad si me zagolica. Eto, to su te ideje koje dobiješ spontano od ljudi i kad to napraviš, onda doživiš to da sam prvi svoj nastup nastupio sa pjesmom Mira Pilja na Zlatnim žicama Slavonije sa Dženkom. A Dženka je Viktorija Kulušić se zove, pjevačica koja kotira gore isto recimo ko naša diva ovdje u Hrvatskoj, u Splitu, Zorica Konđa. Ona je
sve moguća njihova pjevačica koja je isto ono kvaliteta wow ko zore, samo je slavonska. Jel? I taj direktor festivala, došla mu ideja kad smo mi poslali pjesmu na konkurs da ja to pjevam skupa sa Viktorijom. I Viktorija mene zove, govori joj Nenade pristao si, prekrasno, baš se radujem. I mi otpjevamo tu pjesmu i naravno da Slavonski radio, Slavonska televizija i naša televizija su mene malo više tu, možda sam bio na tom festivalu interesantan jer sam prvi put došao, dolazim iz Splita, znači ja sam tipični Dalmatinac, klišani, Splićan, kako hoćete, dolazim u Slavoniju i sad sam njima interesantan, jer svake godine se ponavljaju isti ljudi, jel? A ja sam došao iz Splita pivat pismu sa tamburašima. Osim toga pjesma je jako bila dobra, zapažena medijski i od njihovih radija, tako da nije čudo da smo u tom festivalu jako dobro prošli i znala je i Dženka da će ona biti isto zanimljivija sa mnom u duetu nego sama, jel? Tako da svima na nje išlo na ruku. A kako je bilo fetivom Dalmatincu snimiti ploču na tvrdom njemačkom? Kako Vetma zvuči na tvrdom njemačkom? Ja taj njemački, u početku kad sam išao u Njemačku, mislio sam da to neću nikad naučiti, jer mi je toliko bio mrzak, toliko mi je bio odvratan jezik. U školi sam učio engleski i italijanski, jel? U gimnaziji. Ali taj njemački mi je bio toliko tvrd i nikakav, jel? Međutim, kad sam došao gore, kad sam upoznat, ja sam samo radio u njemačkim klubovima, tako da sam u biti mora njih razumjeti, a oni su morali mene razumjeti, ali me nisu htjeli razumjeti, jer su htjeli mene, upirali su me da naučim šta prije njemački i hvala im na tome. Ja sam, da ne bi bio magarac i da ne bi bio glup, pa da ih ja ne razumijem, ja sam odmah sam otišao, kupio sam rječnik, odmah sam kupio dnevne novine, ja sam te dnevne novine lista i prevodio članke sa svojim malim rječnikom po 7 dana. Nema veze šta piše članak o Deji Antunović, ja čitam to 3 sata, ali ga prevodim i želim znati, gledam dnevnik i želim čuti na dnevniku, želim razumjeti tog čovjeka šta govori. Oni su mene ispravljali, ja sam došao do toga da sam ja i studirao i završio studij na Njemačkoj, tako da sam taj jezik poslije zavolio, jer on je jako biti jednostavan. Ja biti sutra kod tebe doma. Hrvatski je puno teži kad tako kreneš od padeža i svega. Dobro, mislim. Ali uvijek je nama naš jezik najlakši. Tako je da. Ali kako je pjevat? To je tvrd jezik. Ne, uopće nije tvrd za pjevat. Meni zvuči tvrdo. Imam osjećaj kad mi pjeva ljubavnu pjesmu kao da mi nešto naređuje. Ali imaju i oni u toj tvrdoći, imaju oni svoje nježnosti i momenata koji su jako. Lipling. Šta znači lipling? Lipling znači jedina moja ljubavi, srićo moja. Sve je u toj jednoj riječi lipling. Aha. Ljubavnice moja, drago moje, sve je u jednoj riječi. Znači, ima momenata u Njemačkoj koji su jako slatki, bez obzira što su tvrdi. Ali tvrdi, recimo ti, kad pjevaš na talijanskom, možeš čitati podatke sa zdravstvene iskaznice, odmah te rastopi. Ili španjolskom. Ili engleskom, da pače. A ti, Neno, pjevaš i na talijanskom, i na francuskom, i na engleskom. Jel' tako? Na njemačkom sam snimio ploču. I na njemačkom si snimio ploču. Tako je. Jednom si mi rekao da imaš svoj songbook od koliko 1000 pjesama? Otprilike ima 2600 pjesama, jer aktivno radim na tome. Nije teško raditi aktivno kad si već prešao prvih 500. Onda samo nadopunjuješ. Jel? Svaki dan daš sebi u zadatak, evo, 1, 2 pisme, 3 ću skiniti, napraviti, zapisati za sebe da imam to. Ja? 2600 pjesama. Kako stojiš s pamćenjem? Znaš šta, koji put čak zaboravim svoj tekst u momentu. Jer šta se događa s nama na bini? Uvijek možeš koji Tereza. La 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 la. Točno. Htio sam reći da se s nama na bini događa da ja nisam samo pjevač, ja sam i moderator i zabavljač. I ja moram misliti, dok mi ta pjesma traje, moram misliti kako da je donesen što bolje publici. Znači, u tom momentu ja moram biti iskren sa pjesmom,
A ne mogu nikako biti iskren sa pjesmom ako mislim koja mi je sljedeća pjesma i ako mislim što ću poslije pjesme kazati da bi najavio tu sljedeću pjesmu. I u tom momentu pucaš na način da ti bloka mozak sa tim tekstom unutra jer misliš na ovo sljedeće. Da. Jel? Da. Onda sam rekao neću više ništa misliti na sljedeće, nego idem spontano kako mi dođe. A kako stojiš s kondicijom? Obzirom da ti nestaješ, a bome i ni energijom. Pa tenis upražnjavam, ako ne jedanput sedmično, onda 2 puta sedmično. Dosta mi je 2 ure odigrat, lipo se oznojit, lipo se pripremit i eto nekako se s tim tenisom održavam uvijek u sportaš sam i sad te 2 ure odradit to mi je baš što se kaže rekreacija. Jel? To mi ništa. Naravno da Nenad Vetma nigdje ne ide bez svoje gitare, pa ćeš nam kasnije onako uživo izvesti jedan miks. Ali kasnije, jer sad ide jedna po mom guštu, a mislim da će se i tebi svidit taj moj odabir. Samo pozitivno. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you are mine. If I made you feel second best, girl, I'm so sorry I was blind. Oh, you were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied, to keep you satisfied. I should have said and done. Oh, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. You were always on my mind. You were always on my mind.
smo došli do tvog trećeg talenta i posljednje ljubavi, a to je slikanje. Početak tog iskustva ide uz onu izreku nije svako zlo za zlo. Pritom mislim na koronu zbog kojeg si se primio kista, zar ne? Da, neki moji bliži prijatelji me zovu Neno multipraktik. Jer govori, di se god okrenemo, tu si ti, ako je u sportu, ako je u glazbi, ako je sad slikanje. Zanimljivo, to su 3 različite umjetnosti. I Da. sport je jedna vrsta umjetnosti, i glazba i slikanje. Svugdje trebaš imati neku svoju autentičnost, imati svoj red, rad i disciplinu, imati talent. Da, ja mislim da sam i u prvom, i u drugom, i u trećem postigao određeni nivo i u tenisu, a i u pjevanju, hvala Bogu, još veći, i sad u slikanju, ne znam, kritike kažu da je to dobro, da je to lijepo i meni se to sviđa, pogotovo što, eto, nastala je u toj koroni prokletoj u svijetu bolešćini koja nas je svih nekako odvojila tim zavjesama samoće. I u toj mojoj garaži koju sam preuredio kao ateljejić, ja sam samovao, ali nisam bio tužan, našao sam sebi jednu, poslije kad sam popravio sve po kući šta je trebalo popraviti, znači začepio sam sve. Blago nama ženama korona nam je. Kaže moja supruga Gordana da imam zlatne ruke. Ide me, mogu malo gletat, mogu malo sa onim, svašta mogu raditi. Ali onda kad sam baš bio slobodan, uvatio sam tu jedan lesonit koji je ostao i njezine boje, ona je proizvodila majice i radila je sa unikatne majice sa rukom crtane. I ostale te boje, ja govorim, šta ću s ovim bojama, pa neću valjda ovo sad baciti da vidite, jer su se osušile, su dobre, i stvarno boje dobre, izvanredne boje, kupila je skupe boje, akrile u Italiji, i to je bilo punjeno po kilo. I ja govorim, ovo mi je šteta, baciti da ja probam nešto nacrtat. Tako sam probao nacrtat, i crtam 2-3 dana dole, govorim, meni žena, a dobro, di si ti, šta ti radiš dole u garaži? Ja govorim, aj dobro, ja govorim da se ti ne bi mislila šta ja radim, aj dođi dole pa ću ti ja pokazati. Ja pokažem tu sliku, govori ona meni, ajme meni šta je ovo? Ovo je dobro. Ja govorim, ma daje. Ma je stvarno dobro. I ja tu prvu sliku pošaljem ni više ni manje nego odmah zvoni Mihanoviću. Ja govorim prijatelju, zvone, budi mi kritičar, evo ja ti šaljem ovu sliku. I on govori, ma ko je ovo crta? A ja govorim, ja. Ma daj, nemoj me zafrkat. Ma ja govorim, ma ja sam to crta, pa evo ti reci šta misliš, je li to u redu ili nije? Ajme, Neno, ovo je super, ovo ti je izvrsno. Ovdje vidim 4 glave, vidim ludilo govori, kako si nazva u sliku, ja nazvao sam je Nos Quatros, naš 4, jel? Mada je tu 4. glavu teško vidjeti, ali treba je sklopiti od ove 2, od druge i treće. Ali on je vidio odmah to, vidiš kako umjetnički pogled, znači govori meni nemoj pušta Pinel, govori imaš nešto od srca prema gore, imaš neki potez, ja pojma nemam da ja to ovako radim, ja to ne znam, ja to radim spontano, jer ja sam nadri, nisam naučen, nego sam se išao zabavljati. Od tog zabavljanja je došlo do prve izložbe i to je bila izložba na 5. siječnja prije 4 godine, na rođendan moje žene sam tija da je izložba. I onda je jako posjećena, izložbu mi je otvorio župan Splitsko-dalmatinski, Blaženko Boban, bio mi je i Jakov Vetma, i bio mi je i Zvone Mihanović, moji prijatelji iz vaterpola, Deni Lušić, Bebić, Šimunović, Hajdukovi igrači, Đoni Šurjak, tako dalje, moji tenisači, svi su bili na izložbi, bilo je jako, jako posjećeno. I eto, prvi put da sam onda u Hrvatskoj uspio zaintrigirati stvari s tim mojim pozivom. Ja sam zvao samo HTV. Međutim, i Nova, i RTL, i TV Dalmacija, TV Jadran, svi su doznali, svi su došli tako da su u momentu ispred mene našlo 5-6 kamera. Naravno da sam bio ponosan, to ti laska, sve to laska i posjet svih tih eminentnih ljudi,
dragih mojih prijatelja, naravno da laska. I hvala im na podršci. U tome ja sam jako sretan danas, evo, što mogu i igrat tenis, što mogu i pjevat, i što mogu i slikat, i ostat normalan čovjek. To tvoje slikanje nije šala, ti imaš preko 150 slika. Možda sam malo rekla. Nisi, ja mislim da ima tu, u stvari nisam ni brojao, ali sigurno ih ima preko 150, jer, evo, tražene su slike. Svi me zovu za slike i mogu li doći vidim, mogu li doći zabrat, mogu li ovo, mogu li ono. Meni je najteže reći nekome koliko to košta ako nešto košta. To mi je najteže, vjeruj mi, to mi je, jednostavno ja nisam čovjek koji komercijalno gleda kroz sve te stvari. Nisam gleda komercijalno ni kroz tenis, nisam gleda komercijalno ni kroz pjesmu, sad ne gledam komercijalno ni kroz sliku, ali jednostavno se od nečega moraš platiti tu struju, tu vodu, moraš platiti. Život moraš platiti. Meni je osnovno da imam za svoju djecu, da sam ih iškolovao i da sam svima obezbijedio, da imaju, i ja i žena, da imaju svoj stan, da imaju svoj posao, da to najveće zadovoljstvo u svemu tome. A ovo sve je igra koja je lijepa. Evo sad si spomenuo svoju obitelj. Ne mogu ne primijetiti, kroz cijeli ovaj intervju se provlači ime jedne osobe koja ti je potpora u mnogo čemu. To je tvoja Gordana. Evo, nje sad nema ovdje, pa je možemo malo, možemo je malo nahvaliti. Da. Divna osoba. I mislim da čovjek treba imati jednu takvu osobu kraj sebe da bi uspio biti i obiteljski čovjek i ovo što si ti sve, Nenade. Idemo pohvaliti Gordanu, moramo je, ona stvarno... Gordana je najprije meni prvi prijatelj u životu. Ona je moja supruga koja mi je rodila prekrasno sina. Ona je moja cura, ona je moja ljubavnica. Ona je sve što treba, ona je divna kućanica, najbolje kuha na svijetu, ali najprije što mogu reći o njoj, kad povučem cijelu crtu, onda moram reći da je ona jako jedna realna, jedna žena koja je na zemlji. Ja koji put znam poletit i to letenje me možda vrati 2 skaline nazad. Jer puno razmišljam, puno mislim u momentu spontano, pa poletim možda puno visoko iznad onoga što mi ona kaže, čekaj, stani, polako, nemoj tako. Ne? Ja govorim, bit će sigurno 1500 ljudi tamo. Čekaj, stani, govorim, ajde razmisli da bude 300 ljudi. Tu je ona jaka. Ja tu nisam jak. Ja samo želim ono što bi ja želio u svom snu vidjeti. Ali ona je prejaka je. I jako ekonomski završila ona ekonomiju, diplomirala i tako, ali to nema veze s njezinom prirodom. Umješnošću, da sve to... Ja recimo sa prodajom sebe ili ugovorima, ja s tim nemam pojma, veze ja nemam. Ja ne znam, bez obzira na moje iskustvo veliko, ja znam otprilike cirka, ovako, onako, ali ja govorim, koliko mi plaćamo struje, koliko plaćamo vode, nemam pojma, sve ona to vodi. Tako da sam s te strane jako, u biti sa svake strane sam zadovoljan s njom, a vidim da i ona mene cijeni i da i naš život smo usmjerili ka tome da budemo skupa i da našu djecu odgajamo. To je divno. Sve počelo jednog je dana kad sreo sam nju. Na morskom žalu sama bila je tu. Žena iz snova, pogledom svojim je meni kazala sve. Zoru ko rajski anđel bila si sva.
prsteno zlata i vrata otvorila. Žena iz snova, osmijehom svojim meni rekla si da. Naj, Delilah. Naj, Delilah. Ti si ta žena jedina, najljepša žena na svijetu, volim te ja. Osmijehom svojim meni rekla si da. Naj, Delilah. Naj, Delilah. Ti si ta žena jedina, najljepša žena na svijetu, volim te ja. Žena iz mojih snova, volim te ja. Naš današnji gost je Nenad Vetma, a mene je zanimalo kako je došlo do poznanstva s Ericom Claptonom i skore suradnje sa Celine Dion. Taj Mike Ferguson zove Lasana u studio i kaže otvori Skype, da vidiš ko je sa mnom u studiju. I Lasan otvori Skype, Lasan je moj producent, moj aranžer. I ovi vidi u studiju vidi Claptona sa njegovim stratom. A šta je, on nije zna da je Clapton od Fergusona kum. I taj Ferguson mota njemu te njegove ove magnete, i to su specijalni magneti za Claptona koje on samo radi i ne prodaje ih. I govori Tony govori, Erik hoće da snimi 2 traka na ovu gitaru, pa ti uzmi ako ti paše, ako bude dobro. A govori Tony, čekaj, stani, pa polako nismo se dogovorili ko će ga platiti. A Erik odgovara, for this voice I make it like a gift. Znači, za taj glas on hoće to napraviti. On ne zna ko sam ja, nemam pojma, niti smo se upoznali, niti ništa. Ali uglavnom, ovi njega snima, ja imam snimku tu, jel? Ovi njega snima kako snima. I ovi odsvira 2 traka na tu I Can't Stop Lovingu, koji se točno se vidi ta pjesma, ta gitara kako je osvirana naspram ovih drugih, koji je Mike Ferguson osvira izvanredno. Ali točno se vidi razlika, točno se vidi njegov rukopis, njegov zvuk, njegov rukopis, sve se vidi drugčije da je nego od ovoga, jel? I ta pjesma odskače od cijelog materijala, upravo zbog te gitare koja ima i svoj solo, ima i svoj kraj i cijelo vrijeme se provlači on, cijelo vrijeme on nešto šuška s tom gitarom iza, znaš, jel? Tako da je to tipično Clapton, jel? Ja sam, ja Nenad Vetma kao taj pjevač mora biti, ja ne da sam ponosan na to, jel? Da ovo nekome rečeno ovako, da kaže, onda bi rekao, pa kad ti si lud, je li to taj, isto kao što si ti rekao, je li to taj Clapton? Je to pravi Clapton ili je to nešto? Ali eto, to se, takve stvari se događaju, jel? Isto kao što sam u Kanadi slučajno upozna Celine Dion i bio kod nje doma. A njezin muž me u biti i natira da radim cijeli taj projekt. Jer on govori, mi ćemo kad smo sjeli za klari počeli pjevati, on govori wow. A govori Celine, wow, I can't believe. No, kao ne može vjerovati. Ja govorim, what? I govorim, what is this voice? Fucking creation donkey. No, i govori, hoćemo raditi ploču. Ja govorim, ne možemo raditi ploču. Zašto? Ja govorim, ja sam
mali. Ja imam hitove, imam i zlatne ploče, ima sve, ali nisam dorastao vama i vašoj produkciji da bi ja mogao to platiti. Jer njezina jedna ploča košta koliko moja cijela ploča. Da. Jedna pjesma košta Koliko, koliko moja cijela ploča, jel? Ja govorim, ne, no worry, I make it for you, don't worry, you need only to sing. Ja govorim, dobro, onda kad smo tu. Dobro. Mislim, dobro, mi smo projekat završili i ja sam treba prije 5 godina, sad, je on umra prije 4 ili 5 godina. Ja sam treba, u prvi mjesec on mene obavještava da ona počinje turneju u Tokiju, prvi koncert za 120.000 ljudi u Tokiju, u Japanu, i da ću ja biti sa svojom četvorkom, znači moj basista, moj bubnjar, moj gitarista i moj klavijaturista, da ću biti kao grunt tog njezinog benda koji prati, meni trebaju njezine violine i njezini brasovi. I da spremim pjesmu 1 do pjesme 7, ta pjesma. On želi mene promovirati početkom s tim koncertom koji počinje u 4. mjesec. On u 3. mjesec umre. I propade i koncert, i propade njezina turneja i ona se razboli. To je žena koja je toliko njega volila, koja je obožavala, i on nju, ali ona njega volila, to je nevjerojatno. Ona se razbolila od ljubavi, od njegove bolesti se razbolila. Tako u biti meni propade promoviranje kroz jednu veliku, pazi, to je Celine Dion Corporation koju on vodi. On je meni bija, ko što je Runjić Zdenko meni bija za ondašnju Jugoslaviju, to je današnju Hrvatsku, producent, i ja nisam treba ništa razmišljati, ja sam treba samo pjevati kod Zdenka. Tako sam osjetio da Rene hoće od mene najprije iskrenost, prijateljstvo i da vidi to moje di ja stojim. Ja sam stao s njim 7 sati za klavirom kod njega doma. 7 sati, mi se nismo mislili. Rene sam osjetio da mi može biti svjetski Runjić, ali on je napisao sam nam ugovor samo za Ameriku i za Kanadu. Jer sam mu ja rekao, aj molim te, daj meni pusti Australiju. Aj meni pusti Australiju pa ću ja sam, kad već ćeš ti napraviti zvijezdu od mene gore, onda pusti me da ja sam dobijem nešto pa da, jer ja nisam njemu tražio nikakve novac za to, nikakvu naknadu, nego samo da mi da u terenu, da mi da određeno, i to nije bilo ja hoću toliko po koncertu, nego koliko mi ti daš. Tako je, prepustio si se njemu na osnovu dobrog... A osim toga, u cijeloj toj priči nisam zaboravio svoje prijatelje, svoje drage glazbenike s kojima radim po 20 godina, i onda sam njemu, ja govorim, jedini uvjet mi je to, molim te, ajde, ostavi meni četvorku da ja odredim i da budu moji ljudi, dužan sam prema njima jer su mi prijatelji i želim da oni sa mnom dožive to što ti misliš da ću ja doživjeti. Da dožive sa mnom tu moju slavu, ako je bude. I to su Nenad Bego, Siniša Ivelić, Ante Lasan i gitarista Tino Šimik. Samo pozitivno. I can't stop loving you. I've made up my mind to live in memory of the lonesome times. I can't stop loving you. It's useless to say, so I'll just live my life in a dream so yesterday. Those happy hours that we once knew so long ago still make me blue. They say that time heals a broken heart, but time's too still since we've been apart. I can't stop loving you. I said I made up my mind
happy hours that we once knew so long ago still make me blue. They say that time heals a broken heart, but time stood still since we've been apart. I can't stop loving you. I said I made up my mind to live in memory of those sunny days. I can't stop wanting you. It's useless to say, so I'll just live my life our dreams of yesterday. Kad će sljedeća izložba? A sljedeća izložba bi mogla biti sada tijekom travnja. Eto, to ću dogovoriti. A imam sljedeću izložbu, tijekom travnja imam prvu samostalnu izložbu u Sarajevu. To ti je ekskluziva. Sada, jer moj sarajevski kolega On je? Miro Pilj, on je napisao do sad 16 knjiga i meni je prošli put kad sam bio u Sarajevu na nastupu prije 2-3 mjeseca došao je i poklonio mi je svoju zadnju knjigu koja se zove Nokturno. Ja počnem čitat od prve pjesme do zadnje i pročitam knjigu u dahu. Nevjerovatno, jedan tekst bolje od drugog. Ja govorim, pa Miro, ti si radio za mene pjesmu za Slavoniju, pa si radio za mene pjesmu, prevod te makedonske pjesme od Toše Proeskog, Ne kuni me se zove pjesma, pa je radio prevod te pjesme, pa si radio ovo, ali ja nisam znao da si ti ovoliko, da ti je to ovoliko dobro radiš. Čovjek koji je strašan, mislim, ja čitajući te pjesme sam se zaljubio u njegov rad. On isto slika, ali on sve radi u tehnici olovke. Znači, samo olovku radi. Mislim da je to puno teže. Tu stvarno moraš... Da, tako da smo našli sebi jedan zajednički put, i slikarstvo i glazba. Preko njega imam njegov prijedlog i društva umjetnika BiH, imam prijedlog za prvu samostalnu izložbu u Sarajevu. Odlično, veselimo se i toj, a i ovoj splitskoj. Tako. Samo pozitivno. U sebi čuvam onaj naš svijet, kad ti u san s njim sletim ja. U trenu korak moj postane let, zaborav blijedi godinama. Kad sklopim oči, uđem u ljubav, ona je duši jedini hram. Molim se za nas svu noć do jutra, a s tobom u sebi pobjedim dan. Bez tebe ja sam plamen bez dima, još uvijek gorim na lomači toj, još uvijek duboko u meni te ima. Ti zauvijek moja, ja zauvijek tvoj, ti zauvijek moja, ja zauvijek tvoj. Neno, ovo su buduće pjesme s novog projekta koje radiš. Da, ovaj projekat ćemo raditi u kooperaciji Croatia Records i Sarajevska izdavačka kuća. Eto, to su sve će biti pjesme od Mira Pilja. Nešto moje muzike, nešto njegove muzike, ali njegovi su tekstovi, jer sam se zaljubio u tu njegovu svesku, ja sam iz sveske izvadio tih 10-12 pjesama koji su mi najdraže. Naravno, aranžmane će i dalje raditi jedini moj ekskluzivac, 25 godina radimo skupo, Ante Toni Vasa. Eto, pa se nadam toplo da ćemo do jeseni uspjeti izbaciti ovaj album. Veselim se tom albumu jer vidim da je puno emocije, da se radi baš
iz te nakane da ljudima preneseš stihove koji su vrijedni toga. Ja ne gledam da bude komercijalan, ja gledam da on bude glazbeno umjetnički zadovoljavajući za mene. A čim je meni on dobar, čim je meni on drag i čim ja to iskreno izvodim publici, oni moraju prepoznat moju iskrenost i moju dobru želju da dio svojih emocija i da dio svoje duše ostavim njima na koncertima. Tu sad dolazim na ono što ti je rekao Zvone Mihanović. Ti sve nekako radiš tim potezom od srca prema gore. Eto vidiš, to si sad povezala tako, ali nisam ja aludirao na to, ali to je to. To je to. To je to. Ili imaš još koju sa tog novog albuma, ovako, samo refren ili nešto? Pa imam. Ajde. Imam ih koliko hoćeš. Zlatno nebo. Zlatno nebo nad pučinom, odsjaj sunca na valima, to je slika što je nosim, s tobom svuda u grudima, što nam mogu sve godine, pusti sati i daljine, pjesmom ljubim tvoje ime, vječno ko i more sinje. Bez tebe sam bio samo blijeda sjena, duša jedna teškom suzom natopljena. Ne briše se lako ono što je davno vremenom ovim srcem zapisano. Bez tebe sam bio samo blijeda sjena, duša jedna teškom suzom natopljena. Ne briše se lako ono što je davno s vremenom ovim srcem zapisano. Ti si moja vrela plima, samo s tobom mene ima. Zalud život bure šalje, samo s tobom mogu dalje. Divno. Samo pozitivno. Hoćeš da ti izrecitiram jedno pismo od Milja? Kratka je. Naravno. Ako hoćeš recitaciju. Naravno. Pazi, jedna pisma bolja od druge, ne možeš shvatiti. On je pisao za Nokovića, pisao je za Indekse, 5-6 pisama za Davorina Popovića i te stare. A ovo što je napisao, ovo je meni, evo, pazi, ja imam njegovih, gotove su pjesme. 12. Ovo ću pjesmu pjevati na Šibenskom festivalu ove godine. A još zašto? jedna ekskluziva. Da. Ovo isključivo zbog Mira Pilja. Znači, san. Često sanjam isti san, miris poznat, drag i mio, a kad svane novi dan, znam da dom sam ja usnio. U snu rodnu kuću gledam, vjetar nosi miris juga, dušu stegnem, srce ne dam da ga slome bol i tuga. Vraćam vam se moje hridi, moja rodna kršna brda, gdje vas nema ja vas vidim, put mi svijetli vjera tvrda. Ne dam suton boje vina, ne dam bijele zore tvoje, ne dam ni plavih visina, vraćam ti se, o milo moje. Kad potražim duši spasa, sklopim oči, stisnem zube i zapjevam iz sve glasa,
vraćam ti se, moja ljube. Dakle, jedna pjesma koja te ne ostavlja ravnodušnom, ali vidim da ti biraš upravo takve pjesme, Da. kojim su tekstovi temelj. Tako je. Tako je. E sad zamisli, govori meni Miro, govori, jel tebi, ne da mi je drago, ovo mi je predrago, jer da mi nije drago, ja to ne bi mogu ni pjevat, ni recitirat, ni saživi se s tim. On je napisao nekoliko tu domoljubnih pjesama, koje nemaju veze ni sa bombama, ni sa rašpama, ni sa revolverima, ali imaju veze s onim što čovjek osjeća sigurno kad je daleko. Jer ja se mogu lako prebaciti u taj osjećaj u tih 10 godina u Njemačkoj, koliko je duboko u meni zapisana ta tuga, to ostane debelo urezano u čovjeku koji voli. Pazite, mi smo u jednom ozračju koje je na svijetu nezamislivo lijepo, nezamislivo dobro, nezamislivo kvalitetno. Mi smo u toj mikroklimi. Ovo što mi živimo, što mi dišemo, pa to nema nigdje na svijetu. Ne samo zato što mi to kažemo da je to naše, nego to stvarno je tako. Ova hrana što mi jedemo iz našeg vrta, to nema nigdje na svijetu tako. Jel? Ili ima, ali košta onda milijone. Jel? A zamisli Dubrovnik, zamisli Zadar, zamisli Šibenik, a zamisli Makarska rivijera, Brela, Krvavica, ona divota, ono sunce, ono more. To nema nigdje na svijetu. Samo pozitivno. Samo pozitivno. Nenade, pričali smo, recitirali, hoćemo li što zapjevati? Može. Što ćemo zapjevati? Hoćemo li neku novu pjesmu da ti zapjevati? Može, dapače. Nešto novo, a i jedan miks nekakav onako. Hoćeš jednu pjesmu koja nije čuvena? Daj. Hoćeš? Naravno. Ovo ti isto Miro Pilj. 1, 2, 3 počinje. Znači, pjesma se zove Moja kala. Ispod neba o zlata blista moja kaleta. Ne pitaj me što mi je najdraža i najlipja. Kad nevera zazviždi i nad njom se nadvije, pismom svom od ljubavi opet sva odjekuje. U daljini snu javi, uvijek san u svojoj kali, zalud zaborava vali, tuku me ka fortunali, di god bi ja ljubin je, svugdi sobom nosin je. Lipost njenog kamena od vremena jača je. Kad mi tuga srce stigne, zaškure se svi portuni, njeno svitlo dušu digne, a zamirišu lancuni. Di god bi ja ljubin je, svugdi sobom nosin je. Lipost njenog
kamena, od vremena jača je, lipost njenog kamena, od vremena jača je. I ovo je jedan ekskluzivitet, ili tako? Tako je. Ova pisma. Super. I evo nas na samom kraju emisije Samo pozitivno, koju smo danas proveli u društvu hrvatskog Tom Jonesa Nenada Vetme. U njegovom ateljeu, u jednom predivnom ambijentu, punom boja, inspiracija, osobne intime. Hvala Neno, htjela sam reći što si mi bio gost, ali zapravo što sam ja tebi bila gošća i što si mi otvorio vrata te svoje intime, tog svog svijeta. Hvala na tvom razumijevanju i što si me pozvala da budem dio tvoje emisije. Bila mi je velika čast. Samo pozitivno. Hoćemo sad jedan mali med. Ajmo. Primao mi malo ruke, ne. Dobro. Last night I had to sing in Melbourne City. Yeah, baby. To, drži ruke. And this night I'm among you in Makarska town by Split. Yeah, Croatia. But tomorrow I will be in the most beautiful town. And I know that there I'll see my old mother and my brothers. I wanna go home. I wanna go home. Oh yeah. Yes, I wanna go to Croatia home. Singing everybody, I wanna go home. I wanna go home. Yeah, baby. Yes, I wanna go to my Croatia home. I da te zaboravim, dušo da te zaboravim, da te zaboravim, dušo da te. Dragi naši slušatelji, da nas nikad u životu ne zaboravite. Hej! Super. Samo pozitivno od grupe Dalmatino. Od Medice Tinicu. Od Zdenke Kovačiček. Od grupe Pavel. Od Zorice Konđe. Od Vane. Vaš Nenad Vetma. Ja sam Jurica Pađen i moja je preporuka samo pozitivno. Samo pozitivno. Samo pozitivno. Samo pozitivno. Uvijek pozitivno. Samo pozitivno. Vratilo se moje pismo, a na njemu samo piše: osoba je nepoznata, tebe tamo nema više. Godine su prošle duge, rastali smo se u nadi. Da li se sjećaš riječi sina? Tata, brzo nam se vrati. Da li se sjećaš riječi sina? Tata, brzo nam se vrati. Pismo nikad stići neće na tvoju adresu. Nestao si u tuđini, kome da ga sad odnesu. Pismo nikad
nikad stići neće da prenese moje boli. Nestao si u tuđini, ali sin tvoj tebe voli. Godine su prošle duge, rastali smo se u nadi. Da li se sjećaš riječi sina? Tata, brzo nam se vrati. Da li se sjećaš riječi sina? Tata, brzo nam se vrati. Pismo nikad stići neće na tvoju adresu. Nestao si u tuđini, kome da ga sad odnesu. Pismo nikad stići neće da prenese moje boli. Nestao si u tuđini, nestao si u tuđini, ali sin tvoj